Pa moja uloga na ovom festivalu je zapravo dvostruka. Ja sam između ostalog pozvan kao predstavnik našeg festivala u Puli da prisustvujem ovdje na ovom festivalu, da se naravno u ova 3-4 dana sastanemo još sa nekim predstavnicima drugih međunarodnih festivala značajnih također u Evropi, kako bi se u nekoj budućnosti ostvarile međusobne suradnje. Osnovna nam je želja i cilj zapravo stvoriti kvalitetnije uvjete na međunarodnoj sceni za mlade glazbenike, za mlade harmonikaše, otvoriti im kroz naše festivale, kroz naša natjecanja, otvoriti im mogućnosti za izgradnjom ne samo interpretativne i koncertne prakse, nego čak i neka vrata prema, nadam se, drugim muzičkim festivalima, prema eventualno nastupima sa simfonijskim orkestrima, sa suradnjom sa kompozitorima. To je nama kao organizatorima takvih festivala u svakom slučaju cilj i želja, stvarati uvjete mladim harmonikašima za daljnji razvoj.